Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Danas su, kao što znate, maškare. I večeras ćemo mi, dragi gledatelji, govoriti o maškarama na Pantovčaku. U službeni posjet Zagrebu, naime, stigao je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Pored Vučića došla nam je i Oluja, snježna. O svemu tome večeras u Bujici razgovaramo sa uglednim političkim komentatorom portala Hrvatskog kulturnog vijeća, gospodinom Markom Ljubićem. Gospodine Ljubiću, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Dobra večer vama i vašim gledateljima. Idemo sad na uvodni prilog znakovitog naslova. Oni nama minska polja, mi njima crveni tepih. Što smo kulturni. Nakon što su Srbi u ratu doživjeli poraz, 23 godine kasnije uslijedila je njihova velika diplomatska pobjeda u miru. Aleksandar Vučić, jedan od glavnih ratnih huškača i nekadašnji potrčko Vojislava Šešelja i Tome Grobara, u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu dočekan je uz najviše državne počasti. Pred njim je postrojena, kako bi on to sam rekao, Ustaška garda, a hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović bahatog četnika dočekala je na crvenom tepihu. Želim da izrazim zahvalnost predsjednici Grabar-Kitarović na dočeku danas i na tome što smo veoma otvoreno razgovarali u četiri oka o svim pitanjima. Mislim da je budućnost nešto u čemu nemamo suprotstavljene interese ni u jednom jedinom polju. Tek kilometar dva od Pantovčaka ispod drugog političkog brda prosvjed protiv Vučića. Vodile su ga ogorčene ratne udovice. Aleksandre Vučiću, nisi dobrodošao u Hrvatsku! Tako je! Dok se ne odrekneš svojih četničkih i velikosrpskih tlapnji, to ti poručuju ovdje okupljeni ponosni hrvatski domoljubi i udovice umrle mrtve hrvatske vojske. Ne previše ljudi u promrslom Zagrebu ponosno je reklo ne Aleksandru Vučiću, ali ponajprije onima koji su ga pozvali u Hrvatsku. Bio si agresor, bježao si od puške, nisi bio čak ni hrabar dovoljno, kako naši prijatelji iz Šete Gardinske govore, da uzmeš pušku u ruke. Bio si kukavica, samo si potpirivo mržnju. Takav čovjek na sveto hrvatsko tlo nikad nije dobro došao. Zanimljivo je da se predsjednica u izbornoj kampanji klela u stradalnike Domovinskog rata, te posebno udovice naših branitelja, koje sada nisu bile na istoj strani. I poseban pozdrav svim braniteljima, svim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata, udrugama civilnih žrtava Domovinskog rata i posebno obiteljima, udovicama, sinovima, kćerima, svima koji su čekali svoje najmilije i koji se nisu vratili. Kada je trebalo poraziti Josipovića, Kolinda Grabar-Kitarović neiskreno se dodvoravala i prosvjednicima u Savskoj. Danas vam predsjednik države nas pokušava nametnuti jednu priču koja nije dobra za dijalog. Hrvatska država je stvorena na krvi hrvatskih branitelja. Da. Poštujemo povijest, poštujemo žrtve, ali da. Ovo je vrijeme kada hrvatski branitelji moraju, hrvatski narod, ova je država koja ima budućnost, a budućnost uz ove ljude. Evo, hvala vam još jednom. Hvala vama. Evo, došla sam ovdje danas kao ja, Kolinda Grabar-Kitarović, izraziti svoju solidarnost i potpunu potporu, zato što u temeljima ove naše države Hrvatske je Domovinski rat, branitelji, onih 15.000 žrtava koji su dali svoje živote i svi ovi koji su isto tako dali dijelove svojega tijela i svoje zdravlje za našu domovinu Hrvatsku. Hrvatskoj ne trebaju nikakvi drugi temelji, nikakve nove postavke, jer znamo što je Hrvatska, jedna je Hrvatska i treba svima, apsolutno svima vratiti dostojanstvo i ponos, posebno vama braniteljima. U NATO-u, u svim državama članicama, postoji takav respekt, tako poštovanje prema veteranima ratova, da mi jednostavno nije shvatljivo što se danas događa u Hrvatskoj i to moramo ispraviti. I hvala vam na svemu što ste učinili, vi ste moji heroji. Hvala vam. Hvala. Ante Deur sada je savjetnik predsjednice za branitelje. Revno je svih ovih dana sa ostalim nojevima s Pantovčaka radio na smirivanju nezadovoljnih i očuvanju vlastite fotelje. Dok su se dvorjani častili s Pupovcem i Vučićem, djecu hrvatskih branitelja na Jelačić placu hapsila je policija. Oni su jači, a mi smo slabiji.
to je sami dokaz poziva Vučića u Hrvatsku, koji se deklarira kao četnik, a Bože moj, ne, kada velim. Prosvjednici su privođeni od strane policajaca u civilu samo zato jer su imali transparent na kojem je pisalo Vučiću, glina je u Hrvatskoj i ostat će. Policija je privela mog sina zbog ovog transparenta. U transparentu piše glina je Hrvatska i ostat će u Hrvatskoj. Dobio sam od policije odgovor da ne mogu dobiti nazad transparent koji sam zadužio od gospodina Željka Sačića radi toga jer je to transparent sa provokativnim natpisom. Predsjednica i njezini paževi očito su zaboravili na Vučićeve riječi iz 1995. godine. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, pozdravljam junački narod Srpske Banije, Srpske Gline, vas koji ste podigli prvi baklju slobode tamo 26. juna još 1991. godine, vas koji ste prvi krenuli na ustašku vlast, vas koji ste prvi oslobodili neke srpske teritorije u Republici Srpskoj Krajini. Nikada ovdje više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. I dok mnogi govore da se na Jelačić placu okupio mali broj ljudi, šutljiva hrvatska većina ipak s prezirom gleda na sramotan potez Kolinde Grabar-Kitarović. Prije samo nekoliko mjeseci u Vukovaru predsjednica je govorila. Rekla sam već nekoliko puta, još će puno vode proteći Dunavom prije nego što Hrvatska i Srbija mogu govoriti da su prijateljske države. Sada ima potpuno drukčiju retoriku. Prije svega koristim prigodu pozdraviti predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, zaželjeti njemu i njegovom izaslanstvu dobrodošlicu u Zagreb i u Hrvatsku. Cijela država digla se na noge kako Vučiću u Zagrebu ništa ne bi nedostajalo. Čak su i srbijanske zastave po glavnom gradu postavljane u zadnji čas, u ponedjeljak ujutro, jer su se nadležne službe bojale da ih Bad Blue Boysi tijekom noći ne poskidaju. Demokratsko je pravo prosvjedovati i to je običaj u svim demokratskim državama, ali ono što apsolutno ne mogu podržati je bilo kako vrijeđanje, govor mržnje. Jer ukoliko neko doživljava da treba izraziti svoje mišljenje, onda to treba biti na kulturan, prihvatljiv način i da ne dolazi do ekscesa i bilo kakvih ispada ili narušavanja javnog reda ili mira. To je kraj našeg puta, hoćeš reći. Iako su organizatori prosvjeda dobili dozvolu u policije za Trg Svetoga Marka, izravnim nalogom iz ureda predsjednice zatraženo je od MUP-a da prosvjednike ne puste na Gornji grad. Žalosno i sramotno da oni koji su najviše dali svoje članove obitelji, to su udovice i obitelji, da na legalan prosvjed Hrvatska država zbog četnika Vučića zabranjuje našim ljudima, tim udovicama. Ovo je više nego sramotno. Nema riječi da jedan legalno prijavljeni prosvjed tih najvećih koji su najviše dali, njihovi sinovi, očevi, supruge, da ne mogu prosvjedovati protiv toga četnika koji trebaju ići ravno u Remetinac. Ratne udovice i hrvatski branitelji predvođeni generalom Sačićem tako su protjerani na Jelačić plac. Srbijanskom predsjedniku ostavljene su prazne ulice i crveni tepih. Gospodine Ljubiću, malo ću se našaliti na početku. Sada čekamo izjavu Aleksandra Vulina koji će vjerojatno i dragog Boga optužiti da je ustaša zato jer je u Zagrebu pao snijeg, pa je vjerojatno na taj način omeo. To je urota nebeska protiv dolaska Aleksandra Vučića u Zagreb. Već su oni to napravili. Gledao sam prije nego sam došao ovamo na nekom televizijskim programa Vulina i njihovu predsjednicu vlade, onaj koji su bili zgroženi nevjerojatnim bezobrazlukom da su Hrvati prosvjedovali jednom neprimjerenom atmosferom i izražavali su dakle zabrinuto za svoga predsjednika koji je pružio ruku mira, a Hrvati to ne razumeju i uglavnom to je bio jedan nevjerojatan cirkus i dobro ste rekli u najavi, to je jedna nevjerojatna maškarada koju Hrvatska država nipošto nije sebi smjela dopustiti. Ono što je zanimljivo, prosvjednici su najavili skup na Markovu trgu. Činjenica je da su službe i drugi očekivali da će zbog lošeg vremena doći 200-300 ljudi, no ipak prema vijestima koje smo vidjeli na Novoj i nekoj drugim relevantnim televizijama, bilo je između 1000 i 2000 prosvjednika, što je za ovo ružno vrijeme i s obzirom na sve obstrukcije ipak
jedan nekakav, rekli bi Dalmatinci, uspješni dišpet. Pa i strah ljudi, s obzirom da u memoriji, dakle, represije na narodu, koje se već godinama događaju otvoreno, dakle, zbog čitavog niza stvari koje čine simboliku Domovinskog rata i hrvatskog naroda, ljudi se pomalo i pribojavaju već. Iako, ponavljam, mislim da je vrijeme bilo odlučujući faktor zapravo da ljudi ne iziđu onaj u veći broj. No, to ih nije sprečavalo da zabrane ranije odobreno okupljanje na Trgu Svetog Marka. Znači, Udruga ratnih udovica je imala legalno prijavljen skup na Trgu Svetog Marka. Čak su gore zapalili jednu veliku svijeću. Međutim, onda su ogradili, kad su vidjeli da ih je ipak između 1000 i 2000, oni su ogradili taj trg i nisu pustili prosvjednike da prosvjeduju demokratski na Gornjem gradu ispred Hrvatske vlade i Hrvatskog sabora. Kako to komentirate, tu prijevaru? A još jedno posrnuće zapravo Hrvatske države. Država koja je jučer potpisala neko odobrenje, a koje ujutru mijenja, zapravo samo šalje poruku da od nje ne ovisi ništa. Da se prilagođava nečim tuđim željama, namjerama, da se potpuno prilagođava nekom drugom, nažalost u ovom slučaju nekome, ko baštini svo zlo hrvatskog naroda u zadnjih 20 godina. Dakle, to je država koja drži do sebe, to nikad ne bi napravila. Po cijenu da se dovede u rizik, dakle, na Markovu trgu. Činjenica je da takva odluka zapravo samo pokazuje duboko nepoštovanje prema najvažnijim, najvitalnijim, suverenističkim zapravo strukturama hrvatskog naroda, koje je naša predsjednica danas nazvala zapravo marginom i rubnim dijelovima, podcjenjujući njihovo mišljenje kao četvrtu brigadu i ostalo. Užas. Zaista nemam riječi na to. Dajte recite, baš me to zanima. Kaže gospođa predsjednica za ratne udovice, a vidjeli smo u prilogu kako ih je hvalila na svakom skupu kad je bila predizborna kampanja, kaže ona, pojedinci s rubnog dijela političkog spektra. Dakle, u to vjerojatno ubraja ratne udovice, generala Sačića, pripadnike 4. gardijske brigade koje smo vidjeli na skupu. Nije ona baš nešto uvjerljivo pobjedila Josipovića. Izgledaju ti pojedinci s rubnog dijela političkog spektra više ne trebaju. Sad će dobiti glasove Pupovca ili neće? Nažalost, ta izjava pokazuje zapravo dvije stvari. Prvo, gubitak političkog kompasa. Tu nema nikakve sumnje i ja iskreno nisam to očekivao od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, usprkos čitavom nizu zamjerki, dakle, kroz njen politički mandat od kad je predsjednica Republike. Međutim, pokazuje jednu drugu stvar, nevjerojatnu taštinu te osobe koja ne zna otrpiti na određen način civilizirano, potpuno argumentirane i opravdane kritike upravo tih najranjivijih struktura hrvatskog društva. Ta izjava je puna taštine, jer ona pokušava pocijeniti, pokušava zapravo pokazati mišiće, pokazati sebe kao državnicu, jer ona usprkos takvih, dakle, srubnih dijelova pokazala hrabrost i što je izvezla glagoljicom, koliko sam čuo danas, dakle, na svojoj današnjoj uniformi. Dakle, glagoljicom hrabrost. Nije ovo hrabrost. Hrabrost je odlika ljudi koji znaju šta hoće, koji se znaju suprotstaviti nevolji, koji znaju koji je cilj i koja je odgovornost onoga što oni rade. Ona je predsjednica Republike Hrvatske, hrvatskog naroda. Dakle, nije hrabrost raditi šta joj padne na pamet. Hrabrost je u ime tog naroda i za korist tog naroda napraviti neke stvari. Dakle, ta izjava danas je pogotovo zapravo u političkom i u psihološkom smislu zapravo jedna vrlo uvredljiva izjava, puno opasnija od svega ovoga što Vulin, Vučić, Dačić i slični govore, jer na kraju krajeva ja razumijem njih. Oni su poraženi, oni se bore za svoje interese, ne znaju drugačije, dakle, a naš je posao voditi računa o svojim interesima. Uistinu me je iznenadila s tom izjavom danas. Kažete, imala je izvezeno na kaputiću hrabrost na glagoljici. I inače mi je frapantno kako se mediji interesiraju za te sitnice. A nosila je žute zenge. Međutim, sad vidimo ni ž od žutih zengi. S treće pak strane, što bi po vama, vi ste ovako vrlo čitan analitičar i komentator, što bi po vama bilo primjerenije za ovaj susret da je izvezla od riječi hrabrost? Ona ovaj susret zapravo nije mogla nikakvom riječi opravdati. Iskreno ne znam dobar izraz koji bi, međutim, ako bi već tražili nešto, onda bi napisao oprostite.
Zna se kome se to odnosi. Znači, postoji razlog zbog čega sam ovo morala napraviti. Hrvatski narode, oprostite, imamo opravdanje nakon da će pokazati neke stvari. To bi bar ostavilo nadu ljudima. Međutim, hrabrost je dodatna provokacija u ovom trenutku. Ja joj se čudim. Čudim se analitičarima i ljudima koji sjede oko nje, koji su joj to predložili. Jer na tako jedan proziran način pokušati zapravo opravdati svoj postupak bez jednog jedinog racionalnog argumenta. Vidjet ćemo kasnije kroz analizu zapravo današnjih događanja da nije razgovor zapravo uvijek opravdan. Nije razgovor uvijek opravdan. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ne može zanemarivati senzibilitet svog naroda. Ti rubnih, marginalnih ljudi koji su umirali. Neki dan u priopćenju 4. gardijske brigade kažu boj na naših poginulih prijatelja. Zašto su umrli ti ljudi? Ali kaže, to su pojedinci s rubnog dijela političkog spektra. Nisu to pojedinci s rubnog dijela, ona to veoma dobro zna. Ja ne znam zapravo ni jednog relevantnog komentatora, barem suverenističkih dakle, pozicija, profila, koji joj je dao potporu u ovom razdoblju. Ni jednoga ne znam. Ne sad za vas. Evo, vi ste također bili žestoki kritičar politike Ive Josipovića, prije toga Stjepana Mesića. Znam da je nepristojno pitat, ali pitao sam i druge, pa ću vas. Za koga ste vi glasovali na predsjednici? Glasovao sam za nju, to je bilo potpuno prirodno. Ne radi se tu uopće o intimnoj stvari. Dakle, to je bilo jedan imperativ svakog hrvatskog samosvjesnog čovjeka. Jer Ivo Josipović i njegova politika bila je, ako ne, da se ne igramo velikim riječima ovdje, ako ništa drugo zbog zahtjeva za povlačenjem tužbe Hrvatske pred Srbijom, koja nam je jedini argument zapravo za naplatu štete o kojemu danas pričamo, dakle, samo zbog toga on je bio na rubu izdaje ili čak ispod njega. Dakle, i sad, takvog čovjeka, to je bio izuzetno opasan čovjek, dakle, i politika koju on personificirao. Svatko bi bio bolji na njegovom mjestu i zato nije Hrvatska imala izbora u tom trenutku. Prema tome, naravno da sam podržavao i to raketno, što se kaže u svim svojim kolumnama, predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Kitarović, ne znajući točno zapravo šta ona nosi, ali sam očekivao da zapravo s obzirom na suverenističke poruke koje su večeras u vašem prilogu gledali, kad ona braniteljima govori da je Domovinski rat zapravo temelj hrvatske suverenosti, da je to integralni dio našeg identiteta, da se to ne smije prevariti. Ja ne znam je li tim ljudima pada na pamet da se te poruke pamte, da mi nismo svi ljudi koji samo dva dana pamte neke stvari. I mi smo, računao sam i ja, i ne samo ja, kompletan hrvatski narod koji je na kraju krajeva izabrao i čitav niz novinskih komentatora, analitičar, pa i vi na kraju krajeva sa svojom emisijom koja je bila jedina niša zapravo za provođenje takvih dakle, ideja u javnom prostoru i takve potpore. Svi smo računali zapravo da se iza tih riječi krije vjerodostojnost jedne ozbiljne osobe koja će sutra opravdati na neki način te poruke koje je tada dala. Međutim, ovo je danas izrugivanje, ništa drugo. Interesantno je, vidjeli smo u prilogu mnogobrojne dvorijane koji se druže sa Miloradom Pupovcem, no od svih tih nojeva sa Pantovčaka nije bilo na dočeku Vučića savjetnika predsjednice za branitelje Ante Deura. To je vijest koja je promakla svim drugim medijima. Iako je predsjednica svima rekla da moraju doći gore i dočekati Vučića, savjetnik za branitelje Ante Deur nije bio gore. Kako to komentirate? Evo kako, gledajte jednu stvar. Ljudi moraju, ja se iskreno nadam da je barem donekle postoji, barem donekle jedan kritični minimum dostojanstva i časti kod ljudi. Ne može funkcija, ne može društvena pozicija opravdati sve. Ako je general Praljak nedavno zbog časti i ponosa sebe i hrvatskog naroda mogao dati svoj život, dakle, ne radi se o običnoj funkciji, onda je to poziv i to je bit stvari koja se ne smije zaboraviti. To je bio poziv svim ljudima da jedino čast, identitet i ponos nisu na prodaju, pogotovo svoga naroda. Ja mislim, ja se iskreno nadam, želim se nadati da je savjetnik naše predsjednice, dakle, da je time bio potaknut da razmisli u šta sve ulazi i kakve poruke zapravo to s Pantovčaka danas šalje. Ajmo sad na poruke. Svi pišu o Vučiću i njegovim darovima, pa kažu, on zapravo kaže, riješit će se barem danas sudbina dvoje ili troje poginulih. Donio je neke informacije o dva ili tri nestala Hrvata. E sad, ako nastave ovim tempom, problem nestalih u Republici Hrvatskoj u Domovinskom ratu mogao bi se riješiti za točno 350 godina.
To je Vučićev tempo. To je tempo. I to oni sad nama kažu da je velika stvar. Pa to je taj bizantski način pristupa problemima. Doduše, mi smo mu sami dali alibi za to. Predsjednica je dramatičnim obraćanjem hrvatskom narodu nazad tjedan dana, ili koliko već je prošlo od ovoga poziva koji je uputila Vučiću i predsjedniku Srbije, dakle, pred novinarima rekla da ako samo jednog jedinog nestalog riješimo, dakle, potpuno prozirno tipujući na najosjetljivije osjećaje žrtava domovinskog oslobodilačkog rata protiv srpskog agresora, da to ne zaboravimo, o tom se radi, dakle, s jedne strane. Dakle, samim time je postavila nekakvu minimalističku granicu. I Vučić je to naravno iskoristio, pa je bio veoma darežljiv. Donio je tri, navodno, čujem, tri nekakva dosjeja o tome gdje su tri žrtve rata. E sada, ako se na taj način postavljaju hrvatski zahtjev, hrvatski državni, ponavljam, zahtjevi, ne obični, ne moji ili vaši, onda je upravo tako moguće da se za 250, 300 ili 500 godina riješi. 350 godina. Tako je nestali. Međutim, ja se bojim jedne druge stvari. Poznajući povijest sa Srbijom i sa srpskim narodom, dakle srpskom državnom politikom i njihovim institucijama u 20. stoljeću, da će se u tom razdoblju pojaviti s druge strane nekoliko stotina tisuća srpskih zahtjeva. Jer samo danas jednu stvar, gospođa Alvir, koja je bila, mislim da je ona predstavnica, ako sam ispravno zapamtio ime, predstavnica obitelji udruga tako je nestalih, ona je bila na ovom sastanku gore na Pantovčaku i ona je, gledao sam u jednoj emisiji, rekla da je nevjerojatno da je taj broj koji je sad sporan u međudržavnim odnosima se popeo negdje na 1900 i nešto. Međutim, ona kaže da imaju eksplicitne dokaze o tome da je Srbija u međuvremenu, dakle, sa nekih 930 valjda hrvatskih zahtjeva, poginuli i nestali hrvatskih branitelja, da je Srbija zapravo nabildala ovaj broj i da je na svoj broj sa svojim zahtjevima stavila čak i hrvatske branitelje srpske narodnosti, čak i neke Hrvate koji su nekada živjeli u Vojvodini pa imaju vojne dosije u bivšoj Jugoslavenskoj narodnoj armiji, imaju podatke o njima da su ubijeni, znadu da su i oni ubili, ali sad traže i od hrvatske strane. Drugim rečima, to je nevjerojatan cinizam, bizantizam najnižeg reda na koji mi pristajemo i mi ulazimo u pregovore na toj paradigmi. Na toj paradigmi je jasno ko dan da se nikada ništa neće otkriti ni dati. Zapravo dopuštamo samo licemjerima da trguju najbolnijim pitanjima hrvatskih ljudi, hrvatskog naroda i ovih koji su Jesu li zapravo, kad gledamo na to, možemo li uzeti zaključak da su ciljevi Vučićeva posjeta i njihovog zajedničkog susreta potpuno nešto drugo, a da je ovo najgruplja manipulacija najosjetljivijom skupinom? Apsolutno se slažem. Nikako cilj ovoga susreta nije bio istinska namjera rješavanja nekih problema. Da je Vučić htio i da je Srbija htjela. Da je Srbija htjela, u zadnjih 20 godina imala je toliko prilika. Pa ne mora doći u Zagreb da nam da tri dosije. Tako je. Oni imaju sve dosije i nema nikakve sumnje. Ništa se slučajno u Hrvatskoj nije događalo. Jasno je ko dan da to... I da se samo bi jednu stvar ovdje htio istaći prije svega. Mi u Hrvatskoj zapravo moramo konačno definirati s kim smo to ratovali. Mi nismo ratovali s četnicima, sa JNA, sa ovim, s onim. To su samo sateliti bili jedne organizirane države, jedne organizirane strukture koja se zvala Srbija, kako se god tad zvala Jugoslavija, zapravo Crna Gora i Srbija. I dakle, mi smo bili žrtve srpske agresije. I to ne velikosrpske i ne Miloševićeve, jer je Milošević bio legalno izabrani predsjednik Republike Srbije, dakle, u nekoliko mandata. Prema tome imamo potpunu potporu srpskog naroda, svi srpski relevantni institucija, svi srpski politika i gotovo nije bila ni jedna ni jedina politika koja se na bilo kakav način protivila njemu, samo su radikalni bili od njega. Dakle, i sad, kad s te pozicije mi gledamo stvari, da su oni željeli, da oni istinski žele mir, dakle, to je o tom povjerenju, u tom pitanju, vjerodostojnosti svega ostaloga, onda prvo ne bi trgovali sa poginulim ljudima, ko god oni bili. Bili oni Hrvati, bili Srbi, bili okupatori, da se razumijemo. Dakle, sve su to pitanja koja se prije svega zbog civilizacijskih, kako danas Vučić kaže, iz civilizacijskih razloga je donio tri dosija. Pa kad je već civilizacijsko načelo u pitanju, onda si mogao sasvim mirno iz arhiva JNA, koje potpuno kontroliraš, donijeti do jedan jedini dosije i reći ljudima zapravo gdje su sahranjeni, da se mogu pomoliti Bogu na njihovim grobovima. Prema tome, njemu ne pada na pamet ni civilizacijsko, ni, kako on kaže, hrišćansko načelo. On glumi. Ono što je interesantno, srbijanski Blic piše za onu hrpu papira koje je donio Vučić u predsjedničke dvore na nekim kolicima, da je riječ zapravo
o nestalim Srbima s područja Dvora na Uni. To piše srbijanski Blic, pa to je onda tim veće poniženje za ured predsjednice. Možda je zato bilo onako smrknuto. Ali zanimljivo je koliko je to konzistentno. Ako se to je čista provokacija. Naravno, ako se sjećate posjeta, legendarnog posjeta Vučića Josipovića, onoga Tadića Josipovića u Vukovaru, pa tih isprika, pa tih protokola koje on donio iz vukovarske bolnice, pa između ostalog u tim protokolima bio protokol, na primjer, o operaciji slijepog crijeva iz 88. godine. I bio je recimo jedan od darova tadašnjeg srbijanskog kao uglednog i finog, uljudnog predsjednika koji je bio navodno demokratski od ovoga Vučića danas, Borisa Tadića, bio je reprint Zenita, jednog izrazito ultranacističkog glasila koje je tiskano u Zagrebu, koje je opovrgavalo, dakle, i osporavalo pravo hrvatskom narodu na postojanje. Dakle, on je to uručio kao državni poklon hrvatskom predsjedniku države. Dakle, i ništa tu nema neobično. Dakle, oni ni pedlja ne odstupaju od tog kontinuiteta, dakle, jednog prijezira. I, nažalost, to mene od njih ne iznenađuje. Dakle, nije problem, dakle, njihova politika, jer oni ne znaju drugačije funkcionirati ako nisu prinuđeni. Oni su bili prinuđeni na mirnu reintegraciju. Zašto? Dobili su po repu od 95. godine u Oluji. Oni su znali da u tom trenutku ne mogu se suprotstaviti Hrvatskoj, pa su pristali s figom u džepu zapravo na mirnu reintegraciju koja je do duše nije Bog zna kako spretno završila za Hrvatsku zbog kasnijih slabosti hrvatske politike, ali je činjenica da danas isto naši političari ne znaju razumjeti poruku toga što je tada Tuđman napravio. Tuđman tada nije pregovarao i molio pomoć i zaštitu Ujedinjenih naroda, Sjedinjenih država, Velike Europe, bilo koga. On je znao da je njegova vojska spremna i oni su svi znali, diljem svijeta i Srbija je znala, da je on za 5 minuta u stanju dati zapovjed hrvatskim brigadama da oslobode Podunavlje. Zato su Srbi sjeli za stol. Dakle, ako vi uzmete od 98. praktično do danas, mi nismo imali nikakve suverenističke politike, nikakve jednoglasnosti. Mi zapravo ne znamo s kime smo ratovali. U Hrvatskoj se vode potpuno legitimna i legalna politika o tome da je to bio građanski rat. Velikosrpska politika je zapravo integrirana u Srpsko narodno vijeće, Srpsku demokratsku stranku, pa se događa da mi danas, nakon vojne pobjede 95. i oslobođenja Knina, imamo zapravo premještenu političku Republiku Srpsku Krajinu sa potpuno istim političkim spektrom ponašanja u samo središte Zagreba. I zato se još daje legitimitet. Tako je. Još bi jedan detalj veoma je bitan, molim vas. On danas, recimo kad se govori o manjinama, Vučić je danas u više navrata spomenuo hrvatsku manjinu u Srbiji i većinom je, nisam siguran je li jedan jedini put spomenuo srpsku manjinu u Hrvatskoj. Nije to slučajno. On govori o srpskoj zajednici u Hrvatskoj. Zašto o zajednici? Zašto što zajednica ne definira njihove interese na manjinski interes? A to ako se vratimo na parlamentarni izbor 95. godine, ja sam o tome puno pisao, doduše to ispod radara promaklo opće mainstream javnosti. Dakle, tada su na polasku u kampanju iz središta Zagreba Stanimirović i Pupovac poslali poruku da je to jedinstvena prilika da Srbi u Hrvatskoj ponovo konačno postanu politički narod. To je otvoreni zahtjev za federalizacijom Hrvatske. Osim toga, zanimljiva je ta usporedba. Sad vidim da ko mečku okolo voda je onog Žigmanova, od Stankovića nadalje, jer to je sve jedna priča, Bakir Izetbegović kod Stankovića, pa sad Žigmanov, znači podrška Vučiću. Prije toga su Vučić i Bakir bili kod Erdogana, prije toga je Kolinda Grabar-Kitarović, onda je ona to sve zajedno sazvala, znači nikakve veze Amerikanci nemaju s ovim posjetom. Može li se uopće uspoređivati pozicija Hrvata u istočnom Srijemu, Bački i Banatu sa Srbima u Hrvatskoj? Ma, bravo, to pitanje želim toliko, evo, svaka vam čast na tom pitanju, iskreno. To, gledajte jednu stvar, mi se ubijamo inzistirajući, ugrađujući u okvirne pregovore Srbije u Evropskoj uniji, dakle, okvir za pregovore sa Srbijom u famoznom poglavlju 23 pitanje, dakle, reciprociteta nacionalnih manjina. Prvo, idemo ne miješati kruške i jabuke. Hrvatska manjina u Srbiji je žrtva nevjerojatnog progona, nevjerojatnog zla koje je Srbija, bez ikakva povoda, potpuno mirnim, normalnim ljudima koji su živjeli od pamtivijeka, stoljećima na tom prostoru, dakle, nisu pucali na Srbiju, nisu je osporavali, bili su potpuno lojalni, legalni građani Vojvodine i Republike Srbije. U razdoblju rata i prije rata i nakon rata, tamo je ubijeno 26 Hrvata, ubijeno, dakle, na kućnom pragu i u različitim okolnostima, nikada nisu potpuno raščišćene te stvari i nikada nisu, dakle, definirani ti problemnice. U Hrvatskoj o tome puno govori. Oko 40 tisuća ljudi, i to su ozbiljne, relevantne brojke, je protjerano tada iz Vojvodine, iz Srijema i tog dijela, dakle, od nekadašnji... Hrvatskovaca nadalje. Tako je, tako je. S druge strane, u Hrvatskoj imamo
pobunu većine, da si ne tepamo tu onaj, dakle, manjinski dio, te ovo, te ono, velike većine Srba, u Hrvatskoj imamo pobunu protiv hrvatskog naroda i to najrigidniju, najbrutalniju, sa naoružanjem Jugoslavenske narodne armije i velikom potporom organizacijskom i svakom drugom Republike Srbije. Dakle, pobunu koja nije bila obična pobuna, to je bio rat do istrebljenja. Dakle, protjerano je oko 300.000 ljudi, napravljene su nevjerojatne štete. Takvi barbarski masakri, takva divljaštva kakav suvremeni svijet ne pamti. Mi se ne trebamo čuditi isili onome što smo gledali u tim propagandnim porukama. Mi smo 10 puta gore stvari doživljavali u Hrvatskoj. I to ne samo na Ovčari, ne samo u Veleprometu, ne samo u Vukovaru, nego diljem kompletne Hrvatske. Pa čak i u tom Dvoru i u svim okupiranim mjestima gdje su zapravo nedužni ljudi stradali kako je Srbima odgovaralo. Prema tome, to je jedan organizirani zločin epskih razmjera. I u takvim okolnostima mi se dovodimo u poziciju da takvu jednu manjinu, takvu jednu zajednicu uspoređujemo koja se nakon abolicije nikada nije ni pokušala odreći zapravo toga što je radila. Uzmite primjer. Postoje godinama telefoni sa 100% osiguranom, dakle, sigurnošću, anonimnošću, dakle, da bilo ko je živio na okupiranim područjima, uključivo, dakle, i najveći dio ljudi koji su danas članovi SDSS-a, pa bivših funkcionera Republike Srpske Krajine, dakle, nikad se niko nije udostojio, nikad nije doživio nekakav priziv savjesti, pa da kaže, pa idem reći gdje su ti ljudi zakopani, oni moraju znati te stvari, te ubijene ljude koje mi danas potražujemo. Dakle, ne moramo se samo očekivati protokol iz JNA. To znaju sasvim sigurno bar netko na području koji je živio u to vrijeme na području okupiranog dijela Hrvatske, odnosno u bivšoj Republici Srpskoj Krajini. Nikada se nije dogodilo da je neko javio točnu adresu, dakle, grobišta, nikada nitko. Što će reći da ti ljudi, dakle, ustraju na tom zlu, smatrajući ga opravdanim i da se na tome gradi politika i nekakav suživot. E sada, uspoređivati, dakle, jednu takvu strukturu i tražiti reciprocitet, pa makar to bio i politički reciprocitet, o čemu treba posebno reći. Naime, Hrvatskoj nikako nije u interesu inzistirati na tome da mi dobijemo jedno ili dva ili pet na kraju krajeva mandata u parlamentu Republike Srbije. Zašto? Pa zato što tamo, što ti mandati sami po sebi ne znače nikakvo jamstvo. Vi danas mandati koje Pupovac ima nemaju tu težinu. Oni imaju ovdje oslonac na veliki dio takozvane antife, dakle jednog političkog spektra koji osporava samu Republiku Hrvatsku, dakle i koji potpuno koalira sa tim velikosrpskim i srpskim i globalističkim, dakle to su posve dakle identitetski isti zahtjevi. S jedne strane imamo to, zato je Pupovac moćan, a u Srbiji da imamo 10 Anta Pavelića, da figurativno kažem, u parlamentu Republike Srbije, oni ne bi ugrozili ništa. Kad je Srbija u pitanju, niti bi bilo bilo kakvo jamstvo niti bi bili bilo kakvo jamstvo Hrvatima tamo. Namjerno govorim tako radikalnu figuru. U krajnjoj liniji Žigmanov i nije ušao sa liste neke obvezujuće, nego je ušao s liste Demokratske stranke, a Srbi mogu u Hrvatski parlament preko SDP. Međutim, to inzistiranje, to je evropska podvala, patka. Evropske države su zahtijevale od Hrvatske radi ideje Zapadnog Balkana kapilarnu integraciju političkog srpstva u Hrvatskoj, jer istu takvu stvar imamo u Bosni i Hercegovini sa Republikom Srpskom, u Crnoj Gori gdje imamo praktično polovicu mandata političkog srpstva, imamo na Kosovu jednim dijelom. Dakle, to je ta kapilarna politička integracija, dakle, na kojoj se zasniva između ostalog integracija nove regije, novog regiona, kako bi Srbi rekli, i to je podvala epskih razmjera. I zato je nevjerojatno da hrvatska državna politika to ozbiljno ne promisli i ne kaže ne brane se na taj način nacionalna prava, jer inače prava nacionalnih manjina ne spadaju u ljudska prava. Pogotovo njihovo, jer da se razumijemo, to je posebna, specifična, dakle, struktura i ona se rješava na bitno drugačiji način. Nacionalne manjine se potiču da se uključe u maticu političke nacije, dakle, pa bi bilo potpuno normalno da sačuvajući svoje etničke identitetske oznake, hrvatska manjina u Srbiji se priključuje srpskom političkom narodu. Kao što bi bilo normalno da Srbija priznaje ozbiljno hrvatsku državnost kako priča, inače je to s figom u džepu izrazito na suprotnim pozicijama, bilo bi normalno da oni potiču Pupovca i srpsku nacionalnu manjinu ovdje da budu prije svega politički Hrvati, pa tek onda sve ostalo. Ali oni to nisu. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, nekoliko ključnih poruka Aleksandra Vučića danas na Pantovčaku. Mi ćemo u narednih 100 dana pokušati da promijenimo atmosferu i da pokažemo i ljudima u Hrvatskoj da s naše strane mogu da postoje drugačiji odgovori i svi državni funkcioneri, svi državni zvaničnici imaće obavezu da ni na koji način ne uvrede
ne samo hrvatske zvaničnike, već da se ponašaju odgovorno i da pokušaju da rade sve što je u njihovoj moći, da imamo najbolje moguće odnose sa Hrvatskom. Znate ono, lažeš kao Srbin. Neću da govorim šta sve mi očekujemo da dobijemo iz Lore i kako očekujemo drugačije presude, odnosno da bude isti aršin prema Hrvatima koji su činili zločine kao i prema Srbima. Dakle, lažeš kao Srbin. Evropski put Srbije je važan. Mi se nadamo da Hrvatska to neće da koči, ili kako bih vam rekao, to je na Hrvatskoj. Da molimo bilo koga za bilo šta nećemo. Niti ćemo da molimo Hrvatsku, niti ćemo da molimo Evropsku uniju. Lažeš kao Srbin. I ono što mi očekujemo od Hrvatske, to je da pomogne Srbima u Hrvatskoj da mogu i da smeju da se izjašnjavaju kao Srbi, da ponosno čuvaju svoje srpsko ime i prezime, i verujem da će i posle ovog sastanka, rekao bih, poboljšanje prava srpskog naroda ili srpske manjinske zajednice u Hrvatskoj biti na dnevnom redu i da će biti mnogo toga učinjeno. Lažeš kao Srbin. Što se tiče pitanja Alojzija Stepinca, to je za nas, kao i pitanje Jasenovca, strahovito bolno pitanje, verovatno najbolnije za srpski narod, i ne bih ga dalje otvarao, to je sve što mogu da kažem. Znate ono, lažeš kao Srbin. Gospodin Čović je rado viđen gost u Beogradu, uvek je dobrodošao, imamo visok stepen saglasnosti po različitim pitanjima. Ajmo po redu, gospodine Ljubiću. Interesantno je, Vučić hoće uvesti neki moratorij od 100 dana u Srbiji, a vjerojatno predložio je to i u Hrvatskoj, da službena politika ne potiče nikakve verbalne sukobe. I sad ćemo se odmah osvrnuti na gospođu Grabar-Kitarović, koja također kaže da je njen zadatak da zaustavi verbalni rat. Koji to verbalni rat? Ko to vodi s hrvatske strane verbalni rat? O čemu to priča gospođa Grabar-Kitarović? Dajte nam recite. Moram priznati da je to jedan nevjerojatnih autogolova danas kad sam čuo taj, kaže, odlučila sam, ali zanimljivo je sad, to je kontekst koji treba stvarno prokomentirati, zapravo da se vidi koliko je to jedno ponižavajuća pozicija, odnos stvari u javnoj prezentaciji na samom Pantovčaku, i zaista kao Hrvat nisam nimalo sretan što sam to danas gledao. Naime, gospođa Grabar-Kitarović, hrvatska predsjednica, kaže ja sam odlučila presjeći to, i onda govori verbalni rat i sve živo. Prvo, ne radi se o verbalnom ratu, radi se o otvorenom prijateljstvu, ataku neviđenih razmjera, između ostalog sa ovom izložbom u New Yorku. To nije nikakva verbalna poruka, niti je to mržnja. To je svjesna, ciljana, državna propaganda u samo srce identiteta i ugleda hrvatskog naroda, njegove časti diljem svijeta. Dakle, to je akt neviđenog neprijateljstva. I prema tome, proglašavati to nekakvim verbalnim ratom je smijurija. To je obavještajna operacija na koju je Hrvatska morala imati odgovor od prvog trenutka, to se već nekoliko godina priprema. Naša predsjednica sad govori da je to verbalni rat, znači da iz hrvatske strane postoji neko ko potiče taj rat. Mi u Hrvatskoj, ako smo ikada bili... Mislim, oni bi nas trebali pljuckati, a mi bi trebali šutiti. Hrvatski narod je pokazao da je nevjerojatno civilizirana zemlja. Evo samo jedan podatak. Nakon svega toga što je hrvatski narod doživio, i mislim da bi predsjednica, predsjednik vlade, svaki političar, ma svaki čovjek koji drži do sebe u Hrvatskoj u komunikaciji svijetom, pogotovo sa ovakvim ljudima kao što je Vučić i Srbijom, takvom kakva je, mora o tome voditi računa i pamtiti za sva vremena. Naime, nakon svih brutalnih zločina i nevjerojatnih barbarstava koje smo doživjeli, je liko zapamtio jedan jedini akt osvete, bilo čega, a ljudi su nevjerojatno poniženi, svakodnevno susreću silovatelje, ubojice, radište tipove, pa ih privode čak bivši istraživači u ime Jugoslavenske armije i nekakve Republike Srpske Krajine, pa i danas ponovo hrvatske branitelje u Vukovaru istražuju, ispituju ponovo u ime, ovaj put, hrvatskih državnih institucija. Dakle, to su nečuvena poniženja. Nikad se nije dogodio ni jedan akt nasilja, ničega živoga. Stalno se govori o hrvatskoj mržnji, o hrvatskoj nekakvoj divljaštvu, zaostalosti i svem ostalome. Dakle, to je, mi na taj način ne smijemo govoriti o sebi. S druge strane, imali smo nevjerojatnu agresiju, i to urednu koja se već godinama događa,
od Irinejove postanice koji otvoreno ne priznaje Republiku Hrvatsku kao državnu cjelinu, dakle, pa Vulinovi ispada čitavim nizom godina, dakle, kao ministra Republike Srbije. Mene ne zanima taj tip, mene zanima to što je on član vlade. S druge strane, ovaj proglašava moratorij sada na nekako moratorij. Naravno da on može proglasiti moratorij kad su to ljudi koji sve na njegov gumbić, dakle, reagiraju. Jer činjenica je da je on dao njima nalog. Nema nikakve sumnje, on je daleko najmoćnija figura. Pa će nam sad učiniti uslugu s moratorijom. Sad će nam učiniti uslugu zapravo prezentirajući se svijetu i zato je ova pozornica mu se nikako nije smjela u Zagrebu dati da on pošalje poruku Europskoj uniji mediokritetima gore koji nas pritiskaju o dobrosusjedskim odnosima da pokaže svoje mirotvorstvo. Zato je on donio danas 5-6 tona dokumenata koji nemaju veze s vezom da se uslika, da se pošalje poruka u svijetu kako oni daju arhivu. Kako je on eto dobar. Da. To je ta parada, dakle, što ste vi na početku nazvali maškarada čisto. Da, dajte mi recite, ovo sa Lorom je vrlo zanimljivo. Nećemo objašnjavati sad gledateljima što je Lora i koliko je to zapravo bio jedan normalan zatvor u Domovinskom ratu. Ali kako to da hrvatska predsjednica odšuti i na spominjanje Lore ne pita recimo Aleksandra Vučića? Pa dobro, Vučiću, jesi li ti vidio odakle su ti zatočenici u Lori došli? Došli momci iz Trebinja, došli momci iz Valjeva, došli momci iz Niša, zatočili ih tamo naši šta su trebali ih puštati. Ali ona nije pitala njega pa šta je netko iz Trebinja ili Niša imao raditi u Hrvatskoj. To je ono što je Culej rekao antologijski u Saboru Pupovcu. Šta je i ovo iz Leskovca radi u Vukovaru? Dakle, to je to ključno pitanje. Činjenica je da teško je zapravo, ja ne očekujem da predsjednica polemizira s njim pred novinarima. Međutim, isto tako očekujem da on bar toliko poštuje predsjednicu kojoj se zahvaljuje na gostoprimstvu i svemu živome, da ne radi to što je radio. Recimo, da on poštuje predsjednicu. On nakon njezine izjave, da je ona odlučila to presjeći, ne bi demonstrirao silu na ovaj način i moć. Dobro, ali je li ona trebala imati savjetnike koji su je barem mogli temeljem nekog psihološkog profila, ako nikako drukčije Aleksandra Vučića, reći slušaj, ovaj će te doći poniziti usred Zagreba. Što je učinio? Je li ovo nogometnim rječnikom gospodine Ljubiću zapravo pobjeda u gostima i je li Srbija uzela... Jako. Oni ne bi ovako pokazali 3 boda. Jako, jako velika. Nažalost, ovo je samo nek toliko čak ni njihova pobjeda zbog neke njihove naročite pameti. Oni su ozbiljna država. Oni vrlo sustavno prilaze svemu. Dakle, recimo njegovo inzistiranje da sjedne sa kardinalom Bozarićom pokazuje, iako predsjednica kaže da je posjeta dugo planirana, nije dugo posjeta planirana, oni su vjerojatno razgovarali dugo o nekim stvarima da se moraju naći, da se neke stvari konačno moraju otvoriti. To je u interesu jedne i druge države, tu nema sumnje. Međutim, činjenica je da je vrlo jasno da je posjet napravljen, ovaj poziv napravljen s brda, s dola. Dakle, i vrlo je jasno da je Srbija uvijek pripremljena za takve stvari, da u takvom cajtnotu ima odgovore. Zašto ih ima? Zato što ima analitičke timove umova koji su nastavljeni od ranijeg obavještajnih službi KOS-a, čitavog niza analitičkih sektora koji se bave ozbiljnim promišljanjem i usmjeravanjem srpske politike, tako da srpski državnici u svakom trenutku mogu povući određene poteze i biti prilično sigurni da imaju pravi postupak. Međutim, od Hrvatske vi dobro znate, svi mi znamo koji se bavimo analizom hrvatske takozvane ozbiljne politike, nažalost i predsjednica i vlada i čitav niz političkih stranaka zapravo većinu svojih političkih strategija donose u gostionicama. Dakle, mi nemamo institute koji ozbiljno promišljaju, nemamo sektore. Mi bi zbog složenosti odnosa na jugoistoku Europe, u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, morali bismo imati tim od nevjerojatno sa neograničenim proračunom, od najboljih hrvatskih suverenističkih umova, u koje ne spada Dejan Jović i slična kamarila koja se provlači godinama kroz Hrvatsku. Dakle, i ako treba, sa kupljenim najboljim mozgovima iz cijeloga svijeta da nam pomoglo imati pripremljene planove za milijun varijanti razvoja situacije, mi nemamo nikakav odgovor, Jasno, ali zato imamo veleposlanika evo u New Yorku, veleumnog sad po novom Blažekovića, ali o tome ćemo neko od sljedećih emisija. Ono što je također zanimljivo, spominjali ste taj susret s Bozanićem. Pa upravo je predsjednica molila Bozanića da primi Vučića, a s druge strane Vučić je već na Pantovčaku rekao da oko Stepinca nema razgovora. Kako to pljuvanje u lice Hrvatskoj državi
Kako gledate na to? Ma gledam, iskreno, jako sam se loše osjećao. Jer prvo odmah je dao do znanja, nema ništa od Stepinca. Prvo je, gledajte jednu stvar, neko ko je pristojan čovjek, dakle neću ništa drugo govoriti, neko ko je pristojan čovjek koji donekle drži do svoje pristojnosti, koji bar minimalno poštuje svoga domaćina, nažalost, ali on opet, ponavljam, nije kriv. Mi smo omogućili takvo nepoštovanje svojim jadnim, podaničkim, kukavnim, kako često u svojim kolumnama kažem, politikama. I zato nema opravdanja, dakle. On kaže da je strahovito bolno, pazite, uz grimasu, uz cijelu jednu paradu, dakle, retoričkih vještina, da je za Srbiju na naručeno, naravno, pitanje, za Srbiju Stepinac i Jasenova strahovito bolna pitanja. Dakle, on stavlja u kontekst blaženika, čovjeka za koga diljem svijeta postoji milijune dokumenata da je bio svetac, dakle, na europskom tlu jedinstven u svojoj kategoriji, dakle, stavlja ga, dakle, u kontekst logora koji bez obzira je li u njemu ubijeno 100, 500, jedan čovjek ili 1000 ljudi, dakle, ali to je ipak bio logor. Dakle, u takav kontakt stavljati nekoga, a tražiti sastanak s Bozanićom. I usput još jednu stvar je rekao. Rekao je tu, što je neobično, da zahvaljuje predsjednici što mu je organizirala taj sastanak s Bozanićom, čime je on zapravo na određen način vrlo jasno u tom jednom komunikacijskom diskursu ponizio predsjednicu, svjestan i znajući da je ona izložena žestokim sumnjama u Hrvatskoj, potpuno opravdano, dakle, tražila nekakvo pokriće i alibi, pa će joj na neki način javnosti objaviti da je ona zapravo tražila potporu i u Bozaniću, koristeći njegovu ulogu i sastanak s Vučićem da se pošalje poruka kako je ovaj poziv Vučiću bio opravdan. Kako komentirate još jednu rečenicu gospodina Vučića, a to je jedna pohvala koju je izrekao na račun Dragana Čovića, političkog predstavnika Hrvata u Bosni i Hercegovini? To je ciljana podvala. To je bizantizam. On je svjestan toga da Dragan Čović prolazi određena propitkivanja u Hrvatskoj. On je svjestan toga da je pod velikim povećalom, dakle, pitanje njegovih odnosa sa Dodikom i pogotovo njegovih odnosa sa Srbijom. Ja bih rekao, ne ulazeći u samu specifiku, dakle, elementarnih detalja i eventualno nekakvih osobnih odnosa, da je Dragan Čović, s obzirom na hrvatske politike u zadnjih 15 godina, bio prinuđen na sve moguće načine pokušati ostvariti hrvatske interese dole. Koliko uspješno ili ne znam. Da se razumijem, u ovom trenutku očito ne tako uspješno, jer su interesi svedeni na zapravo na status praktično nacionalne manjine. Međutim, Vučić to radi bizantski savršeno precizno. On kaže da ističe ga, hvali ga, ne zato da bi pohvalio hrvatskog lidera Dragana Čovića, ne zato da bi dao zapravo da kompliment Hrvatima, hrvatskoj državnoj policiji ili bilo čemu, nego da izazove gnjev muslimana, bošnjaka zapravo, jer na taj način zapravo, jer jasno, velikosrpskoj politici itekako odgovara ova vatra na liniji Bošnjaci Hrvati. Tu nema nikakve sumnje i oni su zadnja karta na koju bismo mi smjeli igrati kad je u pitanju rješavanje naših strateških interesa i statusa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Tu sad dolazimo do glavnog pitanja. Iako se u javnosti govori o tome da iza ovog susreta stoje Amerikanci, izvori Bujice, vrlo pouzdani, tvrde da to nije točno. Danas, isti dan kada je Vučić u Zagrebu, novi američki veleposlanik otvoreno kaže da se Rusima neće dopustiti preuzimanje INE. Pa ako tome onda nadodamo činjenicu da je gospođa Grabar-Kitarović Vučića pozvala nakon intervencije iz Turske od strane gospodina Erdogana, onda dolazimo do zaključka da se ovdje igraju neke druge igre, da ovo nije američka igra, unatoč njihovom priopćenju, jer što su oni drugo, što je Buzin drugo mogao reći, nego eto, podržavamo dijalog. Njihova politika je dijalog, ali moram priznati, nakon tog priopćenja mislio sam da je zaista to američka inicijativa, s obzirom da je i njima i Rusima u interesu u ovom trenutku bitka za praktično Tursku, jer su je Putin je zbog teških pogrešaka Obamine politike praktično preuzeo potpuno Tursku pod svoju kontrolu, iako je ona formalno članica NATO-a, dakle, nekakav strateški američki saveznik. S druge strane, ovo što vi govorite pije vode, da se razumijemo, to ima logike, jer Amerikanci su tu pokušali spasti, dakle, čast, ostaviti dojam barem u javnosti da oni stoje iza toga, a onda naknadno pokušati popraviti štetu. Malo se pribojavam američke strategije koje su oni objavili nazad mjesec dana, dakle, svoje strategije tako, u svom jednom nacionalnom planu koji su objavili, rekli su da je nova američka strategija na području jugoistoka Europe strateško približavanje sa Srbijom.
Bojim se uvijek tih razvoja odnosa, jer jasna je stvar da smo mi kao mal narod, mali prostor životni, ali na značajnom, neugodnom mjestu za neke ugodno, za nas najsvetijem mogućem. Dakle, da smo mi sastavni dio tih velikih igara. Međutim, i naravno da se te strategije, geostrateške igre moraju na neki način respektirati. Međutim, nitko živ ne ulazi u strateške igre, a da nema barem nišu u kojoj će on zaštititi svoj narod i sebe. Ja ne vidim ni jedan jedini element na temelju kojega bi mogao reći, kao čovjek koji analizira te stvari i prati svaki dan hrvatskom narodu, ne bojte se, zaštićeni smo. A to je problem. Kad ne vidi običan čovjek, onda to nije problem, jer može reći, pa dobro, ja to ne razumijem. Problem naših političara je u tome što oni podcjenjuju, dakle, razum hrvatskog naroda s jedne strane, a s druge strane, dakle, nas sve koji pratimo te stvari, jer mi nećemo svi šutiti o tim stvarima. Dakle, činjenica je, ako ja ne znam zapravo otkriti ni jedan jedini element na koji mogu pozvati i reći da je uistinu hrvatska politika suverenistička politika, onda je to veliki problem. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, dosta se govorilo čak i u Srbiji ovih dana o tome hoće li Zagrepčani spustiti rolete pred srbijanskim predsjednikom ili neće. Mi smo već u prilogu objavili da obično kada netko dolazi u posjet Zagrebu, zastave budu postavljene dan prije. Međutim, danas su zastave Republike Srbije u Zagrebu postavljene taman prije nego što je Vučić došao, tako da se ne bi slučajno, ne daj Bože, ko je što dogodilo. Međutim, građani Zagreba ipak su spustili rolete, ili kako kažu u Srbiji, roletne. Naše kamere su to zabilježile, pa eto, pozivam i TV Pink da to prenese, kako mi kulturno fino kažemo nekome da nije dobrodošao. Kaže gospođa predsjednica, većina u Hrvatskoj stoji iza nje kada je u pitanju gostoljubivost prema Vučiću. Ne stoji. Zna ona to ne bi ponavljala, ona ne bi onako ogorčeno govorila o marginalcima. Ona ne bi onako nesigurno i dramatično objavljivala svoj poziv Vučiću da ona ne zna da hrvatski narod ne podržava ovaj poziv. Naime, nije hrvatski narod blesav narod. Mi dobro znamo da se i s neprijateljima mora razgovarati. Međutim, mi kad smo već nesolidna država kakva jesmo, nažalost, međutim, neće nestati ova država. Previše je tu i dobrog naroda i pametnog naroda i previše je, da budem iskreni, Božije pomoći bilo i bit će. I mi ćemo opstati bez obzira usprkos ovakvim debaklima. Međutim, moram naglasiti jedan detalj. Mi, da smo ozbiljna država, mi bismo kao Vučić izabran za predsjednika vlade, a Nikolić za predsjednika Srbije, tada javno preko svoje diplomatske strukture pozvali bi sve veleposlanike u Zagrebu, fino im kazali otvorenu namjeru. To su ti ljudi, oni su nepoželjni u Hrvatskoj, persona non grata. I tad smo mi to trebali zabraniti, međutim, sad je kasno pričati. Dajte, evo, za kraj, sutra, vrlo zanimljiv dan, kamere Bujice to će sve pratiti. Aleksandar Vučić ide u Gvozd, ili kako bi to Srbi zajedno sa njihovim saveznicima iz nekih političkih stranaka hrvatskog predznaka rekli, Vrgin most. Tamo ga odvodi kontroverzni Miodrag Klinta. Riječ je o tipu koji je za genocid u Vukovaru i stradanje Hrvata rekao da je to mit. Dakle, sve je izmišljeno. S druge strane, taj isti Miodrag Klinta je bio bliski suradnik, dakle jedan od najbližih mu je Toša Pajić. To je onaj što je zajedno u ime Republike Srpske Krajine, njihove policije, takozvane Republike Srpske Krajine, potpisao predaju sa pukovnikom Čedom Bulatom. To je ona famozna snimka koju smo večeras vidjeli. Osim toga, riječ je o glavnoj Miloševićevoj vezi na okupiranim prostorima. To je domaćin Vučića u hrvatskom Gvozdu. S druge strane, tamošnji načelnik općine
blizak Pupovcu, dao je slobodan dan komunalnim službama i ostalima uz obvezu da dođu na doček Vučića. S treće strane, Vučić zajedno s hrvatskom predsjednicom odlazi na skupštinu Srpskog narodnog vijeća u Lisinski. Za kraj, evo, možete mi komentirati te stvari. Mogu, ponavljam, to je trijumf nakon današnjeg, dakle, javne parade i trijumfa pred kamerama koje su naravno poslate prije svega u Srbiju za bildanje njegovih mišića i učvršćivanje vlasti, s druge strane evropskim birokratima. Za lomljenje kralježnice hrvatskom narodu, to je smisao svega bio što oni žele napraviti u ovom trenutku, jer ta poniženja se zapravo postaju refleks na automatizam i navika i to je jako opasno. Tako jedna, ja nemam ništa protiv da se on nađe, dakle, sa srpskim narodom u Hrvatskoj, odnosno srpskom manjinom u Hrvatskoj. Međutim, činjenica je da je pojava tih linta i takvih tipova zapravo pokazuje onu tezu koju smo na samom početku rekli. To je da je porazom Republike Srpske Krajine u Kninu, dakle, oslobođenje Hrvatske, zapravo samo kasnije putem Erdutskog sporazuma legalizirana ta imperijalna, agresivna politika zapravo sa sjedištem u Zagrebu i da ona, nažalost, danas kontrolni paket dionica hrvatske vlade drži u Saboru. Spomenuli ste hrvatsku vladu. Kratko, nemamo više vremena. Premijer Plenković je ipak postavio pitanje Vučiću o ratnoj odšteti danas i nije se šepirio pred novinarima, niti je htio davati izjave za razliku od nekog drugog. Ugodno me iznenadio. To je potez koji svakako treba pozdraviti. Kad se nešto tako legalizira i postavi, to obavezuje, dakle, i hrvatsku javnost i hrvatsku državu. I to je zapravo jedina vrijednost ovoga što se danas događalo. Jer on ima ingerencije upravljati Hrvatskom, iako se bojim razvoja stvari. Jer on ne može sa ovakvom konstelacijom odnosa, s Pupovcom kao kontrolorom stabilnosti ove vlade, zapravo ne može ostvariti to pitanje, ali izuzetno važno da ga je kandidirao, da ga je nametno i da ga je rekao i da postoji kao činjenica. Hvala vam lijepa, gospodine Ljubiću, na gostovanju u emisiji. Mogli bismo još razgovarati, ali evo, nemamo vremena više. Hvala i vama. Imali smo, dragi gledatelji, danas u planu i javljanje iz Vukovara predsjednika Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara i tamošnjeg savjeta za branitelje, gospodina Tomislava Josića. No, kako ćemo se ovom temom baviti u srijedu, izjavu gospodina Josića čuti ćete u srijedu. Također, evo, zanimljivo je nešto što sam primijetio na srbijanskim portalima. Oni su do sad našu predsjednicu nazivali Čokolinda. Sada imaju odjedanput lijepe izraze za nju. Sada je odjedanput pozitivno tretiraju, što je, eto, barem nešto je ovaj susret pozitivnog donio, da ne vrijeđaju više hrvatsku predsjednicu. Sada joj tako tepaju Koka Bajadera. To je, eto, tako je zovu u Srbiji. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Vidimo se za dva dana. Doviđenja i želimo dobar tek ekipi koja sad jede zagorski Titov meni, puricu s mlincima i, čini mi se, zagorske štrukle. Doviđenja.